Selam aleikum, ja sam Samir Mulić, koordinator humanitarne organizacije Medaljon iz Austrije. Trenutno se nalazimo u Lašvi, odnosno u zaseoku Sajatovići, nedaleko od Zenice, kod porodice Šišić, Samira i Sabini. To je peteročlana porodica koja nema osnovna sredstva za život. Ovdje smo došli kako bi im pomogli, odnosno da prevaziđu svoju tešku socijalnu situaciju. Povod današnje posjeti ovdje u Lašvi jeste da snimemo trenutnu situaciju porodice Šišić, kako on prezentovala njihov život, odnosno njihove potrebe kako bi mogli normalno da živi sa svojom petočlanom porodicom. Ovo je porodična kuća od Samira Šišića, njegove supruge Sabine. U ovoj kući živi još njegova majka. Na prvom spratu on živi u potkrovlju kući. Evo, kao što vidite, kuća je djelimično početa, ali brdo stvari tu i treba, kao što su prozori. Evo, ovdje je prva odmah sa ulazi, to je surje srušilo. Evo. Imaš svjetlo? Evo. Čekaj, to je vanjska. Evo, tu su neke prostorije. Imaš svjetlo, pa? Nema, tu je svjetlo. Nema svjetlo. To je tamo špajz, nema tamo vodi. Ovdje je špajz ili ostava. Također nema struje. Sve je onako urađeno, ništa nisu podovi, samo prostor to na čisti beton, tepisi. Eto. Normalno. To je dnja. Samo svjetlo. Ovdje je... Čekaj, tu je isto, čekaj. Jel dnevni boravak ili kuhinja? Ja, dnevni boravak. A gdje kuhaš? Evo ovdje. Ovdje je dnevni boravak ili kuhinja. Klasično kuhana bijelu špore. Šporet. Odnosno, tu špore puši. Evo, kao što vidite, zidovi su svi crni, bukvalno. Eto. Također, ovdje nema poda. Sabina, daj, pošalji jednu poruku šta bi ti trenutno sad najpotrebnije. Najpotrebnije mi je da se uradi, da prozore. Ja volila isto kao što ste dolazili na dusinu. Nemam to, hajde. Reci, šta ti je prioritet? Prozore, vrata, eto vidjeli ste, nemam nešto šteklja. Šporet kakav ti? Šporet isto. Puši, gdje bili s njimi sve popucalo? To je bijeliš pored tiše. Mašina je isto, mašina mi je aus. I nosila sam je popraviti, uzao mi je čovjek 4 smaraka ja. Ti si dobila je prehrambeni paket udruženja Medaljon iz Austrije u visini 100 km, tako prehrambeni uzela si namirnicu. Je li to pomoglo šta? Ma, koliko? Ništa, eto. No, nas je petero tvoje članova. Vi ste peteročlana porodica. Radi li ko u porodici? Niko. Ne radi. Od doplatka živim samo od, od dječjeg dodatka živiš puta 9 maraka puta dijete, jel tako? 3 po 9, 27. Jest. Muž radi li on? Ne. Ne radi. Nigdi. Ne radi. Biva na birovu je. Jest. Dobro. Eto, molimo sve. Dobre ljude da mi pomognu. Dobre ljude da mi pomognu. Što bi želila, eto. Tu je tamo isto. Soba. Evo, ovdje je regal mi, on se ne mora zatvoriti, on je već skuzan. Ja moram nešto odbakuda, pa evo vidiš. Ovdje je također jedna soba, kao eto dječja ili spavača, soba sa nekim regalom. Jest. Također i namještaj koji, evo, sami vidite, nije iscenirano. Ništa. Sve je tako kako jest. Jest. Sve u skladu, ne znam koja kombinacija. Ovo nešto i prokišnjava, tako da bi trebala šira intervencija za ovi poslove. Da. Stolarija i vrata su također u nekom lošim stanju. Ko ide u školu? Ide mi dvoje u Janče, mali ovdje u Lašu. Bila sve tri ide u školu? Da. Dobro, djeca su zdrava? Jesu. Jesu, hvala Bogu. Samo sam što nisu htjeli snimat, to je... Dobro, nikakav problem, to je opravdano. Kako ti zoveš? Sajt. Koji si razred? Peti. Koliko imaš godina? Jedan. Gledaj vamo u mene, malo.
Šta bi volio? Gdje ideš u školu ti? Šta bi volio? Šta želiš? Najbolji, šta nam voliš? Bi? Ima bi se po nami nekada. Dobro. Moto da imam za školu. Da imam za sendvič u školu. Ja. Ne, mota za školu. Ne može, što će ti telefon? Ne valja. Ne valja tu, sine. Dobro, tu je tu. Eto. Dobro. Toliko. To bi želila. Sve od Selamina iz Lašvi i Sajatovića. Eto, molio bi sve naše vrijedni česti Botlanci, Hercegovci i svi ljudi u BiH koji mogu pomoći ovoj porodici da se uključi. Njihovo malo njima znači puno, kao ovo što vidite, to nije blizu ni cesti, jako je visoko, ako snijeg zapada i tako dalje. Ništa nije prilagođeno. Ovi su ljudi koji su zaboravljeni i od društva i od sredine, plus i ova pandemija je utjecala na sve to. Još jedan put apeliram oni svi koji da mogu i trud dobra da uloži ovaj dio. Mislim da neće pogriješiti, evo sve tu, mi ćemo iskoordinirati, naš dio posla ćemo odraditi, tako da sve još jedan put selam, želim vam puno zdravlje i sreće, eto, porodica je tu i sve prikazano, ništa nije iscenirano, sve tako.